Provalio sam dve stvari. Prvu, da nismo upali osvjetljenje. Jel vidite ovo ovdje? To je moje osvjetljenje koje ne znam gdje ja stavim, iskreno, znači, boli me patka, neka ga tu. To je prva stvar koju sam skapirao. A druga stvar koju sam skapirao je da u prošlom klipu koji sam izbacio nisam rekao jednu ključnu stvar, ono ključnu za mene. Gde ste bre igračini, dobrodošli u novi video. Nastavljamo daily upload, kidamo ga svaki dan. To mi je novi intro, ono ubacit ću neku muziku, pozadinu i to je to. Za današnji klip, jedemo govna. I dalje nisam vratio sad u normalu, trudim se da vratim, pa ono, prvih par dana će biti shit content dok ne vratim sad u normalu, pa dok ne budem imao mnogo vremena da snimam klipove i sad to nebitno! Radimo reakciju na Kale. A što je najjače, znam da to volite, znam da obožavate kad to radimo. Radio sam već, ja mislim, 2 ili 3 klipa do sad. Radim opet, u pitanju je Best of Kale 18 od Hajpena V2. Znači, ne znam, ako mu niste lupili subscribe i ovo zvoncu upalili, ako niste, ja ne znam. Lik je legenda, lik jedan klip edituje ko ja mojih 7. Šta 7? 17. Ali dobro, to je samo zašto sam ja lenj, a on profi, tako da subscribe-ite mu sa kanal. A mi, ajde da pređemo u reakciju na Kaleta. Također, zapratite me na Instagramu Tešić Marko, Tešić Donja Trta Marko, ko me zaprati u sljedećem klipu dobija pozdrav. Eto, imamo dogovor, ajde da krenemo. Haleluja, haleluja, Srbi me bulja. Kako on ovo smisli, samo to mi ne ide u glavu. I posle kažu ono dinosaurusi izumreli, šta bre? Evo može sad. A lik je fazom pre toga. Lik je došao, Kale, on je došao ovdje i on je već bio u fazonu ja može jedna kobaja itd. Oni su rekli može, ne, čekaj da izvadim telefon da snimim. I gledaj, i onda kad je krenuo snima. Evo može sad. Sad može, sad snijam. Šta može bre? A, kobaja. Pa stavite mi kurac u petku. Majonez. Pa samo majonez. Majonez i samo majonez. Dobro, Kale briše, bravo, vredan si. Ne sme da zagori, a mora na tihoj vatri na dvojici da ustate. I uzeo sam rukavicu, vidite, rukavica je za kad vadim nešto iz realne i... Čuo je rekao kao vadim nešto iz dupe, ta mislim onda. Ja 0.01 sekunda nakon što nađem neku dobru pornjavu. Ja obično i u bookmarkujem, ono lakše mi divan za posao. Da nam se sviđa ovaj kadar ili malo da promenim kadar? O, Tesik. Pa može. Nisam razmišljao o tome iskreno. A, vidite tamo neku nečistu majicu. Nečistu majicu. Zapravo je čista, spreman sam da je obučim pošto posle idem u grad. Da li da je sklonim? Lajkujte klip ako želite da je sklonim. Aj, sklonim! E! Možemo nastaviti. Čine... Znači, užas. A jel tu Kale negde zaposlen? Tu Kale negde radi? Znam da ti nije lako u školi, ali ti svakog voli. I biberom supu posoli. I biberom supu, da, biberom supu posoli, Kale. 2020, ne znam kad je oreg, ne znam. Koliko para, toliko testama. Koji kurat? Jebem ti! Sunce! I mene uplaši, brate! Plače, mali ustrus! Evo dva drugara, kako zoveš ti? Ivane... Bosi! Jel' on to rekao Kimi? A ovaj mu kaže Ivane, šta? Evo dva drugara, kako zoveš ti? Ivane... Bosi korac! Ko je Ivan zapravo, šta? Koji kurac? Ovdje se odvrne, ovdje se odvrne. Tu se odvrne. Tu se odvrne. Dobro, skapirali smo. Pozdrav za ovoga dečka, ovoga Hajpena koji... Bože korač! Ne seri! Je li ovo stvarno Hajpen? Šta, čekaj, je li ovo stvarno on? Pozdrav Hajpena, ne ubaci ovo Hajpene, ovo. Kiro Hajpen! A, nije, ne, nije, to je neki njegov lik koji ga gleda. Kiro Hajpen! Kiro Hajpen! Kiro Hajpen! Hvala ti što si narkoman. I one klipove koje mi pravili. I narod gleda ono, znači... Sve se podređe. Znači... Ovaj brat protiv koronavirusa, ono, spremio se. Inače, meni to uopšte nije tema za sprdnju. Ne znam zašto ljudima u svetu prave mimove o koronavirusu i sve. Njima je to zanimljivo i sve to. Šala, pa kad ti dobiješ nije onda šala. Šta, čekaj, mislim, sprdamo se zato što ono u Srbiji nema i na Balkanu, ono, nema... A zapravo, pitao bih vas da li biste se zezali kad bi vaš komšija, ono, Milojica dobio koronavirus, pa vi ne smeta prođete pored njegovog stana zato što ima koronavirus. Je biste se tad sprdali? Evo, pozdrav za dečka i za Hajpena koji je, ono, šiptan. Slik Kaleta. Instagram i mene. Kira in this bitch, Instagram. Kako, Kira? Kira in this bitch. Kira in this bitch. Nema tačke, nema dare. Kira in this bitch. Pazi, baba iza se smeje. What the money, Silvi Angeli. E, moje mišljenje, znači, posle svega ovoga što sam video o Kaletu, ja mislim da se on, lik sad, ono, sprda, u smislu nemoguće da je stvarno ovakav, da ovoliko lupa u pravom životu. On ovo radi zbog kontenta, on je content creator, on je youtuber prvenstveno, da se mi to razumemo. Ajde dalje. Ker je najbolji prijatelj. Tačno, tačno, bravo Kale. Ne daj mi da se živim. Što si me izneverio? Sjedite ovaj drveni krompir. Ali šta mu prođe kroz glavu da kaže drveni krompir? Reši, brate, reši! Ja me zajebavaš. Ja me zajebavaš da Novak Đoković koristi reši foru. Ništa loše sa tom forom reši. To je ono postao mim. Ali Novak Đoković, ono ostvareni teniser i sve to. Novače, idi kući, molim te. Gledao sam te kao krajac, ovo, bio si mi idol. Šta radiš sad? Šalim se, ali čudno mi iskreno. Mislim ono, ja koristim foru tu, a koristi Novak Đoković. Ko je tu debil? Ja sam debil što to koristim. Ali on... Čutaću. Da performulišem jer će biti sada hitom Novaka Đokovića. Ne, ono lik je car, ono lik šta je postigao, ja ne znam. Nego mi čudno da tako ostvaren i uspešan čovjek koristi internet meme. To sam te joj kažem. Mali kuret. Plaćeš. I to Kale tužan. Plaćaš, a ne dobijaš kokain. Čujem u pozadini da zove neki... Mislim da je to neki internet provider. Da, neki internet provider je u pitanju. Eto, oni su svi... Jaka me stream snajperi nerviraju na streamovima. Na Tesi kanalu, inače link je u deskripciji, dođite na stream večeras. Eto kurva me napad pozadi! Ja! Ukinuli ste i onu neku televiziju, neku, ne znam kako se zove, ono, za tecu, ono, nešto. What the fuck? Hajpen V2 na Instagramu, svi koji zaprate dobiju molitvu od Kaleta. Šta, vrate, lik se moli, ono, ide da se kupa i moli se, šta? Vidim ovdje boiler fazon da ga ne zvekne struja, šta, čekaj. Ne, Hajpen je legenda, iskreno. Želimo još ovakvih klipova Hajpen, izbacuj češće. Šta radiš? To je bilo to što se tiče ovog klipa. Od sad ovako snimam klipa, od sad se vratio stari Tešić daily upload, sutra ide ne znam šta. Uskoro 200.000 subscribera, tako da ne znam šta čekate. Lupite to subscribe dugme ako niste, kako biste postali igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao.